Neki autobusi javnog gradskog prijevoznika od danas voze po reduciranom voznom redu. Na njemu nije pojačana niti jedna linija, dok su neke reducirane, a neke vikendom i blagdanima u potpunosti i ukinute. Stanovnici Ploča i Zlatnog potoka ostali su iznenađeni jer je od danas reducirana linija petice, koja više ne vozi subotom, nedjeljom i blagdanima, jednako kao i Dvica. Upravo te dvije linije, Petica i Dvica, voze do opće bolnice Dubrovnik, te su prijeko potrebne za starije i nemoćne koje u bolnicu idu po potrebi ili u posjet. Pa ukinili jesmo, s obzirom da mi imamo još linija koje skreću do Medareva. Sami znate da mi imamo baš posebnu liniju koja ide na Medarevu, to je devetka, jer gledajući da i, znači, nemamo jednu liniju koja je dolazila, ali evo, skratili smo to samo subotom, nedjeljom i blagdanima. Direktor Libertas Ante Vojvodić ističe kako je razlog redukcije određenih linija podatak da je više od 15% Libertasovih vozača trenutno na bolovanju. Ko što se tiče, mi trenutno brojimo 189 vozača na listi, a 30 ljudi je na bolovanju ili na roditeljskom dopustu. O smanjenju broja linija mišljenje naravno imaju i građani. Što se mene tiče, mene to puno ne pogađa. To subota, nedjelja, blagdani, petice nema. Iako petica, ja su uglavnom vozim sa brojem 8, ali evo danas sam došao malo radije da pođem s peticom. Zašto? Petica je najkomodnija linija u Dubrovniku. Najkomodnija. Ja bi im poručao da povrate opet. Trebaju li te linije ovdje na bolnici Dvica i Petica vikendom? Treba, ali oni nisu ljudi. Pa mislim da se ne bi trebala ukidati jer i ovako ne voze puno često i devetka uglavnom idu stariji ljudi koji idu na kontrole, koje doktore ili bilo što, i njima bi u biti trebalo biti i češće, i rano ujutro, a i popodne. Pa mislim da ne bi bilo baš potrebno da se to ukida jer imamo puno bolesnika koji bi i vikendom išli posjetiti i tako dalje. Dvica i Petica ukinute su vikendom. Što mislite o tome autobusu? Neka vode se sa Uberom, Viberom, kako... Nikolina Dimnić je iz Zagreba, a njeni preci su Dubrovčani. Umjesto Ubera odabire Libertas, čiji je problem dobro detektirala. Mislim da vama treba dodat linije, a ne ukidati, s obzirom na priljev ljudi koji jesu tijekom cijele godine u krajnjoj liniji. I krcati su, recimo, trebalo bi uvesti više linija na šestici, jer šestica zna u neku udarno dobu biti toliko krcata da se ne može ni ući. Mi smo jedan dan ostali vani jer jednostavno nije bilo mjesta. Za ovaj problem direktor Libertasa krivi same putnike. Dosta puta se kad idem u grad vozim i ja samim tim autobusom, što se tu događa najveći problem? Najveći problem je što naši putnici dođu do srednjih vrata i neće dalje da idu prema zadnjim vratima, jer dosta puta bude sve puno do srednjih, a do zadnjih bude sve prazno. Tako da jednostavno sama ta organizacija, ljudi jednostavno stanu na svoje mjesto i neće ni da se pomaknu ni lijevo ni desno. Što se tiče linija, uvedene su restrikcije na linijama 2, 2A, 3, 3A, 5, kao i na posljednje polaske ostalih linija. Kompletan raspored možete pronaći na svim autobusnim stajalištima i na našem dubrovačkom portalu.